Hercegovinu je u proteklih 5 godina napustilo više od 170.000 mladih i obrazovanih osoba. Razlog je svima dobro poznat, a političari očito misle da stanje nije alarmantno. Otići ili ne otići? Pitanje sa kojim se mladi ljudi susreću. Budućnost ovoj zemlji ne vidi, a spasiti se u Njemačku. Neću, da idem. Neću i gotovo! Mama, možda ste ipak bilo u pravu.